Mi imamo puno publike na ovom svitu, ali Gusta je bio naš najvjerniji. On je čak zna nama reći za nešto što nije dobro, da nije dobro. Nikad se ni zna dodvoravati. To je čovjek koji je moj kum, koji je prijatelj, koji, o kome teško mogu i pričati, puno mi fali.